ja bih rekao da ovo što smo danas imali i prilike vidjeti ovdje, ali prije svega i prilike čuti, doista pokazuje da grad Šibenik, vodstvo grada Šibenika zna kako stvarima treba upravljati. Druga faza, ako mogu tako reći, energane. Prošle godine jedna od zadnjih i prvih i zadnjih odluka kada sam postao ministar uprave bila ta vezana za energanu, dakle tu je Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost u 100% iznosu odlučio financirati projektnu dokumentaciju. Sada ono što slijedi nakon što odluka bude spremna, ide se na sjednicu vlade sa istom. Na način zatvoramo taj krug. Što mislim da je odličan primjer i primjer za ostale centre za gospodarenje otpadom u Republici Hrvatskoj. Njih je ukupno, kao što znate, 11, ali ja bih rekao, ako gledamo ovoj nekoj priči, ružno na način gospodarenja otpadom, možda otišao je najdalje i doista najveće pohvale za cijelu ekipu koja se djelovala u ovom projektu. Svih 11 centra za gospodarenje otpadom su na neki način nacionalno pitanje. Samo gospodarenje otpadom je doista, ja bih rekao, pitanje ili problem, ako hoćete, s kojima se doista moramo intenzivno baviti. I zato i jesam danas ovdje da pokažem, da uvedem pozitivni primjer, da ih ima ih još. I to je nešto čemu, uz sve one stvari koje jesu obuhvatne u ministarstvu, doista želim otvarati teme, pričati, komunicirati i rješavati ih u konačnici. Dobro, jeste li bili na sastanku s Tomaševićem ili namjeravate? Namjeravam, apsolutno. Mislim, kao što su i ovi centri za gospodarenje otpadom bitnije, naravno, ovaj koji se tiče grada Zagreba, obzirom da se radi o četvrtini ovoga populacije koja živi na jednom užem području i naravno ogromnoj količini otpada koji tamo postoji. Po vama provediva priča, reći? Pa to će pokazati, ja sam od prvog dana rekao, struka je ta koja će to reći, nije politika.